Mijenjaju se kolekcije. Mijenjaju se trendovi. Tržište se mijenja. I tehnologija uvijek ide naprijed. Ali naše vrijednosti ostaju iste. I dalje je u srcu naše inspiracije želja da više uživate u kuhanju. U spavanju. U druženjima. Kao i onda kada želite biti sami. Mijenjamo se zbog vas, jer svatko treba promjenu. Započnite od svog doma.